Dakle, vrlo je bitno uočiti razliku između ovlasti koje imaju jedan i drugi i vrlo je bitno uočiti da nismo sazivali presice niti kad se napadalo pojedine novinare, iako smo reagirali, jer svaki put nas se pitalo. Dakle, ponovit ću ono što sam rekao svaki put kad me se do sada pitalo o tome. To nije moj način komunikacije. Iako u slučaju jednog novinara koji je na piku predsjednika Republike, i ja teško uspijem svaki put ostati smiren, činjenica je da svako od nas mora paziti na svoje riječi. Ono što predsjednik Republike radi, često nije moj način komunikacije. Međutim, on nema ovlasti predložiti, primjerice kazneni zakon, zakon o medijima, a onda pogotovo kroz poziciju predsjednika stranke, osigurati da taj zakon prođe u Hrvatskom saboru. I upravo zato, opasnost djelovanja predsjednika Republike i predsjednika vlade nisu usporedive. Predsjednik vlade ima poluge da svoje riječi pretvori u djelo. U ostalom, u nadležnosti izvršne vlasti koja je koncentrirana u vladi i predsjedniku vlade je primjerice i raspisivanje koncesije koja godinama je na stolu i sa kojom se ne poduzima ništa, a nekad mi se čini da se koristi kao moneta za potkusurivanje i ucjenjivanje određenih medijskih grupa koje bi možda imale interes da se za tu koncesiju i jave.